Isplata potpora u poljoprivredi jedna je od aktualnih tema ovoga tjedna na hrvatskom selu. Podsjetimo, Ministarstvo poljoprivrede i Agencija za plaćanja u ponedjeljak su preko svojih internetskih stranica izvijestili javnost o početku isplate prvog dijela ovogodišnjih potpora. Riječ je o stečenim pravima za 2014. godinu. Ukupno će biti isplaćena 1,5 milijarda kuna. Od ovog novca oko 80%, odnosno 1,2 milijarde kuna, je novac koji će Hrvatska povući iz proračuna Europske unije, a ostatak je iz nacionalnog proračuna. U prvom dijelu isplate prosječno će biti isplaćeno oko 50% prava na plaćanja poljoprivrednicima. Naglašavamo da bi to bilo oko 1000 kuna po hektaru sad u ovom prvom dijelu isplate. U udruzi OPG-a Hrvatske život ističu da je isplata krenula, ali nisu sigurni kojim tempom i tko je do sada uopće dobio sredstva. Djelomično isplaćeno nešto poticaja proizvođačima mlijeka u iznosu od 400 kuna po grlu. Međutim, do današnjega dana, koliko imam informacije, nitko drugi poticaj nije ni dobio i ne zna se kada će dobiti. Odnosno, to nije poticaj, to su potpore u poljoprivredi ili stečena prava Europske unije. To je trebalo po riječima ministra poljoprivrede odavno već biti isplaćeno polovicom siječnja ove godine. Međutim, kako vidite i sami, do sada to nije i učinjeno. Dapače, ističe Laslo, kašnjenje isplate i cijela situacija na selu rezultirala je činjenicom da se dio sredstava koji je poljoprivrednicima trebao sjesti na račun zbog blokada i dugova odmah vraća u državni proračun. Mnogi seljaci su blokirani, zaštićeni račun ne postoji, odnosno on je postojao i upravo bio zato i otvoren da se namjenska sredstva, a namjenska sredstva su potpore koje ne mogu ići u zalog duga, nego u dalje nastavljena proizvodnja, obnovu proizvodnje iz tih sredstava. Mi smo na razne institucije inzistirali na taj račun da se ponovno otvori zaštićeni račun i da ta sredstva od potpora ne mogu ići u zatvaranje razno raznih dugova, jer upitna je proljetna sjetva, a isto tako i kvaliteta, tako će se završiti jesenska sjetva. Naime, ovih dana struka savjetuje da je idealno vrijeme za prvu ovogodišnju prihranu jesenskih kultura. Vrijeme je i za pripremu sjetve prvih proljetnih kultura poput šećerne repe. Sve to biće vrlo teško izvesti u ovakvoj situaciji, ističe Laslo. Podsjeća i da su poljoprivrednici zakasnili sa kupovinom goriva po nižim cijenama, jer sada kada se isplaćuju poticaj, cijene goriva ponovno rastu.